Dobro večer, poštovani gledatelji. Stigli smo u još jedan poteštac. Nedjelja, 21 sat, televizija Jadran, kao i uvijek na istom mjestu smo. Udobno se smjestite, bit će kao i uvijek zanimljivo. Light motiv ovog tjedna u splitskoj politici je strategija razvoja. Zato smo, upravo iz tog razloga, doveli u studio čak troje gostiju večeras. To su ljudi koji su u srijedu predstavili svoju strategiju razvoja, odnosno način kako izraditi tu strategiju razvoja. Dobro večer želim gospođi Marijani Puljak, gospodinu Ranku Miliću i gospođi Daniri Matošić-Matičević. Naši dragi gradski vijećnici, kako se osjećate u našem studiju? Dobro, hvala na pozivu. Bolje vas našli. Pozdrav vama i vašim gledateljima. Hvala lijepa. I u ime naših gledatelja, ako to smijem. Počet ćemo emisiju s jednim uvodnim prilogom da mi vidimo kako je zapravo to u srijedu bilo na predstavljanju vaše strategije. Pogledajmo. Split bi trebao biti metropola i predvodnik regije. Riječi su kojima je Marijana Puljak otvorila predstavljanje metodologije izrade strategije razvoja Splita. Inzistiranjem na tematskoj sjednici o ovom pitanju, vijećnici liste za pametne ljude i pametan grad uspjeli su takvu sjednicu uvrstiti u ovogodišnji plan gradskih vijeća. Puljak je u ovom slučaju preuzela ulogu svojevrsne moderatorice, a glavnu riječ je prepustila kolegama Ranku Miliću i Daši Dragnić. Oni su predstavili neke svjetske primjere dobrih strategija, poput Melburna, no strateško planiranje razvoja grada nije strano ni u Hrvatskoj, za što su kao primjer naveli Rijeku, Zagreb, Pulu i Karlovac. Lidija Petrić, voditeljica znanstvenog tima koji radi na planu upravljanja gradskom jezgrom, istaknula je kako je svaki put dobar ako ne znaš kuda ideš. Svakom gradu, svakoj lokalnoj zajednici potrebno je znati koji su to njeni ciljevi i prioriteti, odnosno kuda to želi ići, koje su strateške odrednice. Naravno, to je proces koji je danas zapravo postao javno dobro, ja bih rekla. Ne može se više strategija izrađivati u zatvorenim sobicama skupine znanstvenika da to odrađuju ili stručnjaka i da se to potom kao skup nekih relativno nerealnih smjernica spremi u škafe. Dakle, riječ je o dokumentu koji mora postati vlasništvo cijele lokalne zajednice. A plan upravljanja gradskom jezgrom je usko povezan sa strategijom Splita i okolnog područja koje bi Split trebao predvoditi. Naša ideja upravo kod plana upravljanja kao recimo jednog mini integralnog dokumenta koji je u mnogim svojim segmentima, ja bih rekla, preslik ove strategije koja bi se morala desiti na razini grada, zapravo taj dokument će se morati realizirati na jedan vrlo pažljiv način i mi promišljamo modele ili konačan model kako bi se to trebalo desiti. U lijepo ispunjenoj dvorani Umjetničke akademije Splita smjestilo se i nekoliko gradskih vijećnika raznih političkih opcija koji su sa zanimanjem pogledali ovo izlaganje. Među njima je bio i Gojko Čepo, inače redoviti kritičar djelovanja Marijane Puljak u gradskom vijeću. Prezentacija načina izrade strategije razvoja zaključena je s nekoliko posebnih naglasaka. Strategija mora biti dugoročna, jedinstvena i u njoj moraju sudjelovati sve političke opcije, sve učilište, sve udruge i svi građani. Otprilike je slično nešto potvrdio i Baldasarov zamjenik Goran Kovačević. Kroz ovu izradu strategije možda po prvi puta napravimo jednu zajedničku strategiju koja će obuhvaćati jedno cijelo to područje konglomeracijsko. Dakle, da mi ne bismo smjeli postati robovi niti naše teritorijalnog ustroja sadašnjega, niti različitih političkih opcija, nego da je ovo sad jedna velika prilika u kojoj moramo ovo gledati kao jedan nadstranački projekt, jer u suprotnom ćemo ostati, kao što smo do sada, inertni i klaustrofobični u smislu razvoja. To je jedan zajednički projekt koji se ne smije politizirati. Kovačević je objavio kako je i njihova metodologija gotova, svi su inputi spremni, a do kraja mjeseca će započeti izrada strategije. Za sveučilište neće biti problem, neće ni za građane. Ali pitanje je hoće li se političke opcije kojima je u Hrvatskoj politikanstvo redovito primarnije od opće koristi uspjeti usuglasiti. Jer kad se kod nas sva jaja stave u istu košaru, košara obično pukne. Dragi gosti, evo ga. Dakle, dogradonačelnik Kovačević je praktički se složio s vama. Idemo svi zajedno raditi, počnimo svi zajedno, ujedinimo se, kako sam ja rekao u prilogu, sva jaja u jednu košaru pa dok ne pukne. Što je onda bio problem kad je bilo na početku ove godine i sjednica gradskog vijeća, kad ste se vi, kako je gradonačelnik Baldasar rekao, ponudili da radite strategiju razvoja?
Pa naime, mi se nismo nikada nudili da ćemo mi izraditi strategiju razvoja. Naime, nudili smo evo ovo što smo prezentirali u srijedu i na tribini. Htjeli smo pokazati jedan model kako se ta strategija, kako bi se trebala izrađivati i ono kako mislimo zapravo da bi ona bila na kraju dugoročna, bila zajednička strategija svih u nas i nekakav dokument, nekakav važan strateški dokument ovoga grada kojega će se držati dugi niz generacija, neće ovisiti dakle o političkim opcijama, imat će dug vijek, dakle nova politička opcija neće donositi neku svoju strategiju. Dakle, ono što je gradonačelnik govorio, dakle da smo od njega, tražili da mi je izrađujemo, dakle nije apsolutno točno. Znači, cijelo vrijeme smo zapravo htjeli otvoriti jedan dijalog, jedan razgovor na tu temu, dakle kako bi se ta strategija trebala izrađivati. Evo, kako nismo imali priliku da to prezentiramo gradonačelniku, evo napravili smo javnu tribinu u srijedu i to prezentirali javnosti. Riječ on, riječ vi, na kraju je došlo do toga da vi prijetite tužbom za klevetu. Što će biti od te tužbe, hoćete li se držati toga? Da, pa hoćemo, naravno, tužba ide zapravo, gradonačelnik je naime prozvao evo, sve vijećnike, dakle nema vijećnika koji nije tražio nekakvu uslugu zapošljavanja od njega, kasnije se povukao pa evo, kolega iz HDZ-a rekao da nisu ništa tražili od njega, na kraju dakle tražili smo njegovu ispriku, nismo je dobili i evo, pokrećemo tužbu za klevetu, dakle vidjet ćemo, dakle dalje u procesu je formiranje tužbe i idemo dalje s tim. Gospodine Miliću, ne da niste dobili ispriku, nego je čak gradonačelnik ostao čvrsto pri svom stavu, rekao ja sam svoje rekao, ja to tako mislim, kom i šta može, vi me slobodno tužite. Kako komentirate taj njegov stav i način ophođenja u gradskom vijeću? Pa ne znam, meni je žao što na neki način ta kultura komuniciranja se nastavlja na jedan način koji kao da ocrtava jednu političku sliku gdje ako nismo s nekim, onda smo protiv nekoga. Ja zaista ne doživljavam da smo mi protiv niti gradonačelnika, niti sadašnje vlasti, nego jednostavno želimo na jedan drugačiji način raditi neke stvari i to očigledno nekako se ne prima u našem gradu i to nas zaista žalosti. Mislim da to zaista nije put kojim ovaj grad treba ići. Ja se duboko nadam da ćemo kao grad i kao ljudi koji smo, evo, mi kao vijećnici u tom gradu, pozvani da imamo neku odgovornost, zaista kroz ovaj mandat stvoriti jednu drugačiju kulturu. Ja vjerujem da ipak imamo nekakve pomake, ali evo, vjerujem da ovo možda jedna od tih kušnji koje moramo proći svi zajedno da bi shvatili da se neke stvari moraju zaista odgovorno u ovom gradu i govoriti, pa na kraju krajeva i dogovarati, jer mislim bez toga niti ova strategija neće biti do kraja uspješna. Je zaista ovo što rekla i Marijana, mi moramo zaista u jednom trenutku prestati razgovarati na razini političkih različitih opcija i kad govorimo o strategiji, onda govorimo o gradu Splitu i o tome šta ovaj grad treba biti, kako on treba izgledati, a mislim da ćemo se to vrlo brzo složiti ako prestanemo jednostavno te političke nekakve naše floskule upotrebljavati, evo, fokusiramo se na nekakve ciljeve koji su svima nama zajedničke. Evo, primjer je recimo mnogih gradova u svijetu koji imaju te, ajmo reći, polaritete političkih opcija, da kad se počne raditi, onda zaista svi udruže i rade zajedno i to je ono što sve donosi uspjeh. Tako da vjerujem da ćemo ipak i nakon ovoga moći jedne druge pogledati u oči i reći idemo sad raditi tu strategiju na jedan kvalitetan način, bez obzira i evo, nadam se da će se i gradonačelnik na određen način, kao što se ispričao HDZ-u, ispričati nama, jer mislim da nismo imali priliku uopće komunicirati na toj temu sa njim osobno na pravi način, iako smo zahtijevali par puta sastanak da se evo, čisto prezentira naša ta vizija izrade strategije, evo, nismo imali priliku pa smo sa ovom tribinom pokušali to nadomjestiti. Gospođo Matošić-Matičević, mislite li da je moguće, zaista, subjektivno vaše mišljenje, da je moguće da se u Splitu sve glave skupe i da se krene bez politikanstva u cijelu tu priču? Pa, ja smatram da je moguće, to je moje subjektivno mišljenje. Da ne mislim da je tako, ne bi bila ovdje, odnosno ne bi bila u gradskom vijeću, to me između ostalog i motivira. Uh-huh. Na rad u gradskom vijeću, odnosno da nastojim da to tako u konačnici i bude. Uh-huh. Ali otpor je. Čini mi se da je otpor. Jest, otpor je. Zbog toga što je to je drugačiji model ponašanja nego ovaj kojemu svjedočimo trenutno na našoj političkoj sceni. Ne samo lokalno. Mislim, to je nacionalno. I čim je nešto drugačije,
novo, znači odmiče se od onoga na što si navikao, to je neka zona nesigurnosti, jer teško je prihvatiti nove stvari. Mm-hmm. A s tim da ja bih samo još htjela kazati vezano uz strategiju, odnosno uz ovo što je dogradonačelnik Kovačević rekao, znači mi od početka smo nastojali, nikad nismo nudili da ćemo mi raditi strategiju, nego smo mi od početka u stvari, naša intencija je bila afirmirati zapravo taj participativni model izrade strategije. To smatramo da je jako važno. Znači od početka smo mi govorili kako se ne smije desiti da se strategija naruči negdje vani od nekih konzultanata, te da to ono, bude neka lijepo uvezana knjiga koja će ono, služiti samo da se zadovolji forma. Da, staviti je negdje u ladicu i čekati neka bolja vremena. Tako, i zapravo mi je jako drago, jer vidite, mi smo, dakle, bez obzira na otpore, mi smo na koncu našim inzistiranjem i postigli to. I meni je jako drago da smo, mi smo se u konačnici svi složili. Evo sad, znači, da, to je u biti odlika velikih. Načelnik je rekao da se slaže sa tim. Ja? Da, odlika velikih ljudi, da su zadovoljni ako je ishod bio na dobrobit svih. Marijana Puljak, samo da se vratimo trenutak na ovu priču o kleveti pa da to ostavimo iza sebe. Odmah nakon toga, mikrofoni u gradskom vijeću su bili namjerno ili slučajno ugašeni. Gospodin Gojko Čepo je uzviknuo nešto da ste tražili od njega u javnoj vatrogasnoj postrojbi zaposlenje za nekoga. Ma, niste imali priliku prokomentirati javno, pa evo ja vam dajem sad. Ma naravno, rekla sam kasnije, čini mi se u nekom intervju i odmah van vijećnice. Naravno da Gojko Čepo jako dobro poznaje zakon i zna što kaže u vijećnici, dakle da ga se ne može teretiti. Za izgovorenu riječ vijećnika ne možete teretiti, pa je mogao izreći bilo šta. Ne znam, evo da smo svo četvero, svak pojedinačno tražio nešto od njega, dakle ništa mu ne bi mogli. Naravno, notorna laž, nema uopće nikakvog smisla. Uh-huh. Znači vi stojite iza toga, naravno. Budući da sad niste u gradskoj vijećnici, on vas može tužiti u slučaju naravno, da... Naravno. Aha. Evo, pozivam ga, evo neka vam vijećnica, neka kaže ime i prezime za koga sam to tražila, koje sam to zaposlenje tražila za koga. Uh-huh. Dobro, vidit ćemo hoće li gospodin Čepo gledati emisiju i možda odgovoriti. Uhvatimo se sada strategije. Gospodine Milić, vi ste radili jedan sličan projekt, u biti zbir projekata i za prošlu gradsku vlast. Koliko od tih projekata u biti bi se moglo uklopiti u ovu strategiju? I koji su po vama krucijalni neki, najbitniji? Pa evo, mislim da je to ono bilo zanimljivo u stvari iskustvo koje je u stvari pokazalo najprije kakvo je stanje su uopće splitski projekti i moram reći da je u stvari zaista sa teškog srca da su zaista u jednom vrlo lošem stanju. Znači projekti u kojoj grad Split trenutačno ima nisu pripremljeni adekvatno za financiranje kroz europske fondove i treba će još dosta truda. Mislim da se tu već godinama u stvari nije uspjevalo mnogo pomaknuti prije svega rješavanje imovinsko-pravnih stanja do pripreme tehničke dokumentacije i svega ostaloga, što je jedan velik onda problem kad želite povlačiti sredstva, ali morate imati pripremljene projekte. U svakom slučaju, sama baza projekata je jedna velika stvar jer smo na neki način popisali sve ključne inicijative koje postoje na razini grada, počevši od palače, Marijana i svih ostalih situacija u gradu koje bi se mogle i trebale u stvari kroz određene vrste financiranja vanjskoga financirati. U principu napravljena jedna prioritetna lista koja u stvari prije svega ukazuje na nekakve prioritete u smislu potreba, ali u smislu pripremljenosti smo još daleko da takve projekte možemo realizirati. Tako da smo mi u stvari sugerirali da se prije svega krene u pripremu projekata na način da se angažira jedna dobra pravna ekipa koja bi mogla u stvari srediti kroz nekakve pregovore sa različitim dionicima te imovinsko-pravne odnose u određenim tim projektima da bi se onda u sljedećoj fazi moglo krenuti u pripremu tehničke dokumentacije jer je to prvi preduvjet da se nešto napravi. U međuvremenu ono što grad može raditi, što bi trebao raditi, to su soft projekti, znači projekti koji ne zahtijevaju ulaganja u investicije od energetike do nabavki novih ekoloških autobusa, znači rješavanje integralnog prijevoza u gradu. Znači sve ono što u stvari ne treba velike zahvate u smislu priprema koje evo sam spomenuo prije imovinsko-pravnih, nego one koje u stvari se mogu već sada krenuti. Tako da u principu Split je već u ovom trenutku mogu imati nekoliko takvih projekata spremnih i u stvari evo već sada kad se otvore strukturni fondovi onda krenuti u apliciranje, da ne govorimo što u stvari zajedno sa sveučilištem već sada je otvoren natječaj Horizon gdje se u stvari može i moglo sada već možda
možda i kasno za neke natječaje, jer su evo kroz svibanj, kroz travanj, svibanj i ove mjesece sljedeće u stvari otvoreni ti rokovi. Grad Split je u stvari mogao krenuti zajedno sa svojim sveučilištem i razvijati čitav niz projekata od unapređenja informatičke infrastrukture gradske, znači do recimo kažem učinkovitosti prijevoza i svih ovih ostalih stvari sustava javnih koji u stvari u gradu funkcionira, odnosno ne funkcionira, uključivo sam i sam recimo sustav upravljanja otpadom, gdje se recimo također može na pravi način evo rješavati možda i ovo educiranje stanovništva, znači sve ono što do sada možda nismo uspijevali postići, a u stvari je važno da bi se na pravi način rješavali ti gradski ključni problemi. Koliko smo daleko od pokretanja projekta Istočne obale? Pa evo, ne znam, ako pitate mene, mislim da ja mislim da u principu tu zaista ima puno posla. Prije svega mislim trebamo riješiti čitav niz još pet koraka tipa prometne studije koja još ne znam uopće u kakvom je stanju, da ne govorimo da treba natječaj ponovo za cijelu Istočnu obalu ponoviti, tako da u stvari tu je zaista jedna velika, velika i vrlo osjetljiva tema i radi se o jednom ključnom resursu grada Splita gdje treba prije svega uključiti struku i mislim da tu zaista kao i za sve teme treba jedan transparentan proces povuć koji bi onda omogućio da se zaista dođe do najboljih rješenja, a rješenja ima. Evo ja mogu reći da nama i meni osobno dolaze i građani, ali i ljudi, investitori koji su zainteresirani za nekakve projekte, ali jednostavno još uvijek nismo uspostavili taj jedan proces jednog transparentnog upravljanja takvim velikim projektima gdje bi se onda u stvari i tim ljudima mogla dati informacija što i na koji način u stvari da se uključi u proces, da predlažu svoja rješenja i da onda eventualno u nekom normalnom procesu natječaja se onda deberu na najbolje za grad i sve građane. Normalno da je to svoj cilj da ta lokacija bude na pravi način ona realizirana, jer evo to je nešto što možemo jednako tako kao što smo možda Žnjan uništili, možemo uništiti pa stvoriti jedno ruglo, a možemo stvoriti jedan novi razvojni potencijal za grad i cijelu regiju. Za početak proceduralno u stvari udaljeni od početka građenja. Da. Znači mislim s tim se treba suočiti. Da, ja sam, moje sljedeće pitanje baš za vas je bilo, nekako mi je logično da prva stvar koja se napravi da se riješe imovinsko-pravni odnosi, da se riješe zemljište. Kolodvor spada pod državno zemljište. Ista vlast je na vrhu, ista vlast je u gradu. Je li bilo moguće da gradonačelnik već do sada pokrene taj projekt i dođe u vladu i sad hoće li se prepustiti vlasništvo Splitu, hoće li se dati u koncesiju, uopće nije bitno, ali da grad Split zapravo može nešto raditi na tom području prije nego što počne i što drugo. Koliko ja znam, a moguće da ne znam sve, to jest sigurno ne znam sve, nije, dakle, vlasništvo nije tamo ključni problem. Mislim da je to lako rješivo baš i zbog toga što je, znači, ta linija postoji. Znači, znam, ali nije se počelo raditi. Dakle. O tome se radi. Nažalost, jer, znači, procedura neka prethodi samoj gradnji na Istočnoj obali, odnosno momentu kad će se neki ljudi tamo zaposliti, kad će neki novac ući u grad, kad će se desiti investicija. I nju treba započeti. Znači, ne smijemo se bojati. Ako je započne ova vlast, dovršit će neka druga. Znači, ako se sad od tog projekta odustane, odnosno ako se ocijeni da je previše vremena potrebno da bi se pokrenuo, neće se desiti za još 4 godine. Znači, jedan dan je prvi dan. Pa, dokle stignemo. Ali mislim, tamo na Istočnoj obali je pitanje, a to je isto tako usko vezano u strateške odrednice, je pitanje same funkcije, odnosno sadržaja. Šta će tamo biti? Tako je. Ja, mislim, imate različite razmišljanja. Neki misle da zbira tamo treba... u kampanji predizbornoj, svaki je imao svoju viziju što bi tamo trebalo biti. Upravo zato mislim, potreba zbog toga treba sjesti i razgovarati zrelo o tome. Znači, da li je zbilja turistička namjena nešto? Da li su nam tamo potrebni hoteli? Da li su nam uopće u školci luke potrebni dodatni hoteli? Imamo li ih već sad dovoljno? Imamo jedan koji ne radi. Kad ćemo njega pokrenuti? Jeste. Ali o tome treba razgovarati. Dakle, to ne može odlučiti troje ljudi negdje u nekoj sobi sa strane. Znači, o tome treba razgovarati. Mislim da je to itekako bitno da se o tome provede javna rasprava. Da, i to je u principu jedna od glavnih... Ali treba početi. Znači, treba početi. Upravo to sam rekao. Ako se nije započelo sa najlakšim stvarima, dakle, pripisivanje nekakvog vlasništva, zašto, mislim, kako ćemo očekivati da će se krenuti sa ičim drugim ako nismo obavili ono što se može obaviti praktički za 0 kuna? Ali kažem, sve te krupnije stvari, krupnije projekte i ove projekte, gradske projekte uopće definirane i GUP-om i tako dalje. Dakle,
podloga za sve to opet, ono, vraćamo se na ovu strategiju. Ono, znači, ajmo ono, strateški dakle, razmišljati gdje svoj grad vidimo za 10-20 godina, je li to turizam, glavna orijentacija ili je nekakva industrija ponovo koju želimo industrializirati, ponovo grad ili tako nešto. Znači, iz tih nekih strateških ono, odrednica onda će i puno lakše biti onda i vidjeti dakle, šta želimo na tim područjima, na koji način realizirati. Uh-huh. Koji vi stav zastupate? Jesmo li mi turističko središte ili bi trebali vratiti industriju bliže gradu? Zapravo mi smo ono jedno i drugo treba napraviti. Znači ne možemo isključivo turizma živjeti. Naravno da turizam opet treba ga usmjeriti dakle, na cijelu godinu raširiti i tako dalje. Ali treba dakle neku, ne možemo samo turizma živjeti, nekakvu industriju, znači onu reindustrializaciju, ali ne u smislu onih velikih tvornica sa ono dimnjaka i tako dalje. Znači, ove kreativne industrije, evo moderne industrije 21. stoljeća, iskoristimo ove potencijale sveučilišta, iskoristimo mlade. Ne znam, evo, znate li, u gradu jako dobro djeluje ova nova startup scena, puno mladih, dakle, sa sveučilišta osnivaju svoje firme, bave se, evo, kažem, modernim tehnologijama i jako su uspješni u tome. Imate niz, evo, i konferencija koje se odvijaju ovdje, jako su posjećene i ono vraćaju nas nekako na tu svjetsku scenu. Gospodine Milić, recite mi, dakle, metodologiju smo iznijeli, to je sve u redu, to je napravljeno. Vi želite reći da ćete vi sutra biti spremni uskočiti sa ovom istom vlasti, sa istim gradonačelnikom s kojim imate sukobe i raditi na strategiji kako treba. Vi ste spremni na to? Apsolutno. Mislim da mi nemamo sukobe, mi samo želimo raditi po nekim načelima koje smatramo da su ispravna i nudimo svoju ruku suradnje svima i vjerujemo da ćemo zaista svi zajedno u konačnici sjesti za isti stol i staviti na papir ispred sebe mapu Splita i početi razgovarati o tome šta i kako ovaj Split treba izgledati za 20 godina. Uh-huh. Ovo je u principu u srijedu bila, kao što smo rekli, teorija. Dakle, teoretski smo prikazali kako bi se trebala izrađivati jedna strategija. Jel vama smeta kad vas nazivaju teoretičarima? Često čujemo baš za vas da ste vi čak teoretičari u smislu donekle čak i utopisti. Dakle, vi smatrate da je sve idealno, sve bi trebalo biti ovako ili onako. Gradonačelnik je to nekoliko puta ponovio u gradskom vijeću. Dobro, ja za sebe mogu osobno kazati da sam daleko od teoretičara ikakvog. Ja radim vrlo praktično i vrlo konkretno. I ono, moja egzistencija je zapravo se zasniva na konkretnome, a ne na teoriji. Upravo zato vas i pitam. Profesor. Dakle, oni vas svi stavljaju u istu grupu. Pa ne smeta me zbog toga što ne smatram da se odnosi na mene. Mislim, možda je to eto, da neki... To je ono što je gradonačelnik voli kazat, da on se bavi, ne znam, gašenjem požara, ako ćemo da ovo plastično prikazati, gašenjem požara, a da mi brinemo o protupožarnoj zaštiti, da smo nekako u nekim svojim svjetovima, ne možemo se spustiti na zemlju. A zapravo samo hoćemo kazati da mi nekako zagovaramo nekakav sustavniji pristup. Ono, zaista požare treba graditi, ali paralelno s tim treba gasiti. Da. Paralelno s time treba raditi na protupožarnoj zaštiti. Znači, treba napraviti nekakav sustavniji pristup, nekakve temelje napraviti konačno strategiju grada. Evo, iz čisto jednog praktičnog razloga, bilo kakve evo, projekte i ako želite povući nekakva sredstva iz Europe, ne možete ako nemate strategiju razvoja grada. Znači, evo, jedan praktičan razlog zašto jedan sustavniji pristup bi trebao postojati. A? Znači, to je, mislim, jedno možda i nerazumljivo gradonačelnika, lakše mu je možda komunicirati drugima, ali zašto se s nama ne slaže, evo oni su teoretičari, a ja radim. Ja. Uh-huh. Gospodine Milić, jedan projekt koji bi trebao se početi raditi što prije, ali mislim da plana još uvijek nema nikakvog, koji čak i ne može čekati završetak strategije, bojim se, to je Karepovac. Kako riješiti problem Karepovca? Pa to je jedan zaista zahtjevan zadatak, ja se ne osjećam tu dovoljno kompetentan, ono što je u stvari moja sugestija bila na sjednici i bio sam malo krivo shvaćen od svega vijećnice koja je to profesija, da u stvari se ide u rješavanje jednog, odnosno u izradu jednog integralnog programa zbrinjavanja otpada koji bi u stvari upravo uključio ove aspekte od znači, smanjenja, znači u principu strategija, evropska strategija je smanjiti opće nastajanje otpada, znači najprije smanjiti otpad, pa onda ponovno upotrebljavati, znači
ponovna upotreba, pa onda reciklirati, tek ono, znači odvojeno skupljati. Znači, cijela ta strategija je nešto što u stvari zahtjeva puno koraka i prije Karepovca. Znači, a da ne govorimo što je Karepovac u stvari ona krajnja točka koju itekako treba pažljivo osmisliti, promisliti, s obzirom na čitav niz kontradiktornih evo, mogućnosti kako uopće sa tom lokacijom i šta s njom napraviti. Pa da, ni meni nikako nije bilo jasno ako pričamo o sanaciji Karepovca, problemu Karepovca, opet zašto nismo krenuli od sustavnog rješavanja problema s onim što možemo. Dakle, osvijestimo građane. Zašto se ne priča o primarnoj selekciji? Dobro, da, mislim, primarna selekcija je bitna vrlo i treba odškolovati zapravo građane i generacije da vode računa. Samo trenutno Karepovac ne može primiti selektirani otpad jer se, znači, sve što se odvoji ispred naših ulaza se kasnije zajedno istovari na istome mjestu. Znači, recimo da trenutno nema svrhe raditi to, ima svrhe čisto edukativno to, znači raditi, odnosno pokrenuti taj konkretno proces. Ali što se tiče Karepovca, odnosno rješenja problema Karepovca, koliko ja znam, za vrijeme prošlog mandata su poduzeti neki vrlo konkretni koraci da se zapravo taj projekt dovede u fazu realizacije, odnosno sredstva su bila prikupljena. Tako je, sredstva su bila prikupljena i isto tako je zapravo sve bilo pripremljeno da se počne sa izradom projektne dokumentacije. Jesu sredstva završile? Na odnosu još uvijek tamo gdje trebaju biti, navodno. Papiru. Jel tako? Na papiru postoje, dakle, ali ono, u životu ih nema. Ne, međutim, znači, nije zadnji put na sjednici gradskog vijeća i o tome bila rasprava, pa je tu bio jedan neobičan trenutak gdje je gospođa Ljubica Vrdoljak spomenula kako će se zapravo sanaciju Karepovca ići po jednome projektu, odnosno po metodi koju je predložio još, ja mislim, 2006. IGH, a konkretno znamo da je pred dvije godine gradsko vijeće i to jednoglasno stavilo zapravo van snage tu odluku, odnosno da je odustalo se od tog projekta IGH ovog i da se zapravo čitavo vrijeme priprema drugi projekt. Ja. Potpunog ozdravljenja. Potpunog ozdravljenja, mislim, koliko znamo, evo, iz dokumentacije... To je sad ostalo zapravo nedorečeno, jer ne znamo što se desilo, gdje se sad, ono, kako se... znači, negdje, u neku fazu je taj projekat došao, zapravo u fazu zbilja, ja mislim, do samog ono potpisivanja ugovora sa fondom i da se ide u izradu projektne... sa fondom za zaštitu okoliša, da se ide u izradu projektne dokumentacije. Znači, radi se o jednom konkretnom projektu, ovom... novijem, ne ovom IGH ovom, a zadnji put je gospođa Vrdoljak spomenula kako ipak će se ići u sanaciju. Što se desilo, to treba sad još... Zapravo smo postavili ovo i pitanje na gradskom vijeću, dakle, jesu li uopće pročitali tu dokumentaciju koja im je uredno predana, ali to je, dakle, gospodin Miličić radio na njoj, znači, postoje neke konkretne akcije, dakle, bila je u komunikaciji Fond za zaštitu okoliša, ministarstvo, znači, i prošlo je nekakve revizije ili koje su usklađivale taj cijeli postupak sa zahtjevima Europske unije. Znači, došlo se u neku fazu, postoje i odluke gradskog vijeća koje sve to skupa prate, znači, poništavaju ove prethodne odluke, dakle, da se ide sa tim IGH-ovim projektom i jednoglasno se, dakle, donose odluke na ovaj način. Znači, stalo, evo, jednostavno je stalo u jednoj fazi pred same izbore, ali očito nitko nije pročitao tu dokumentaciju, znači, vrlo malo je potrebno za pokrenuti je naprijed i ići naprijed. Ja? Mi smo, samo sam evo htjela još reći da smo na prošloj sjednici gradskog vijeća smo zapravo bili čak i protiv izvješća o planu gospodarenja otpadom, upravo s toga što zadnje 4-5 godina nema nikakvog pomaka. Imate 11 točaka, 11 ciljeva koje taj plan gospodarenja otpadom postavlja pred grad Split. Od tih 11, 7 njih nije ispunjeno uopće. 3 su ispunjena djelomično, a jedini koji je ispunjen, to je tehničko otpremanje službe koja se bavi gospodarenje otpadom. Ali, znači, eto, u tom smislu grad Split se ne pomiče naprijed, čak je, evo, i sam zaključak koji se sastoji od 5-6 rečenica, tih 5-6 rečenica se konstantno prepisuje zadnje 4 godine. Niti ono da su promijenile izmišljale redoslijed, nego doslovno zadnjih 4-5 godina, znači od 2010. na ovamo, od 9. čak čini mi se, konstantno jedan te isti zaključak. Mi trebamo, mi moramo, spriječeni smo zbog ovoga, spriječeni smo zbog onoga. Znači, evo, slijedili nam neke kazne, neke penale koje ćemo morati plaćati, evo, vidjet ćemo. Proteklog tjedna je ministar Zmajlović bio u Splitu na sastanku sa županom Ževrnjom, na sastanku s gradonačelnicima Splita, Trogira i Omiša.
Nakon toga dobili smo poprilično zbunjujući odgovor dan poslije od gradonačelnika koji je nekako odgovorno za Karepovac sada prebacio na županiju. Njegov odgovor je bio ne pitajte mene ništa, još nije utanačeno ništa, ali županija odlučuje. Smatrate li da je to problem koji treba rješavati županija ili grad Split? Pa mislim da je to apsolutno problem i grada i županije. Mislim, to su one stvari o kojima smo govorili prije. Mi jednostavno moramo se naučiti da neke ključne strateške stvari, teme, grad Split je ipak grad koji je čini većinu i resursa i stanovništva ove regije i jednostavno moramo se naučiti da konačno funkcioniramo kao jedan tim, znači županija i Split bi trebali zajedno raditi na rješavanju i tog problema jer to je jedini način da se uopće dođe do nekog rješenja i onda zajedno nastupi prema ministarstvu i stvari jednom s jednom koordiniranom i ovom akcijom osvaj doći do rješenja jer je to možda i jedini mogući način da se taj problem konačno. A što je sa regionalnim centrom za sanaciju otpada, za zbrinjavanje otpada u Lećevici o kojem se puno priča, ali ja osobno ne vidim neke pomake da se tu nešto konkretno radi. Uvijek je priča dokumentacija se rješava, ali... Tamo imamo otpor zapravo zajednice. Što se tiče tog regionalnog centra, oni u Lećevici nisu baš sretni da se to tamo dogodi. Da. Ma da, ali bez obzira na to, evo, ne vidimo nikakve pomake županije, dakle nekakve konkretne akcije. Da, koliko akcije, ja znam, čak smo vrlo blizu penala od Europske unije od povlačenja sredstava za jedan tako krucijalan projekt za našu županiju. Ma mislim, konačno, evo, vrijeme, evo što je Ranko rekao, dakle da se sjedne zajedno i vidi se, evo, nivo država, županija, grad, sjednimo zajedno i vidimo, dakle znamo svi gdje smo, u kojem smo statusu, znamo da nam prijete penali i tako dalje, ajmo sjed zajedno i konačno početi neke stvari rješavati. Ako je Lećevica naša odabrana lokacija, neka to bude Lećevica, ako ima nekih otpora, ajmo naći neku drugu lokaciju, ali kažem, bit će otpora svuda, ali čekajući da to, ne znam, štapićem nekim čarobnim se riješi, nećemo nikad naprijed. Pa mislim da je gospodin Miličić spominjao neke alternativne lokacije, osim Lećevice. Bilo bi vam recimo možda interesantno njega pozvati, ne znam kad vam je zadnji put gostovao, pa baš na temu Karepovca. Znam da je on bio savjetnik prošlog gradonačelnika za Karepovac i znam da je primao pozamašnu svotu za savjetovanje, a sad koliko se toga riješi. Po njegovim riječima, zapravo taj projekat je odmakao, došao u nekakvu zrelu fazu i zbilja se ne bi trebalo dogoditi da sad idemo korak natrag. Znači, vremena za to nemamo. Negdje rješenje, pred pomolom smo, znači da se stvar počne rješavati i ne vidim razloga zašto otpor, zašto sad baciti sve što je gospodin Miličić, odnosno tim s kojim je radio u ove 4 godine napravio. U svakom slučaju, ja sam strašan protivnik toga da sve što je bilo od vlasti prije da ne valja. Dakle, trebaju se uzeti najbolje stvari. Isto tako kad je u pitanju Europska unija. Uzmimo ono najbolje što nam nude, nemojmo uzimati baš sve. Pa implementiranje to. Procijenimo šta možemo lokalizirati područje i iskoristimo priliku i ono, uzmimo šta mislimo da vam odgovara ili šta možemo iskoristiti. Tako je. Dragi gosti, vrijeme nam je da se malo odmorimo. Poštovani gledatelji, vas ćemo za sada pozdraviti i vrlo brzo se vraćamo sa još mnogo zanimljivijih tema. Bit će tu još svega, ostanite s nama.